Vijenac polaže. Borjana Krišo. Stjepan Grgac. Ivo Hrga. Tomislav Hrle. Damir Kumpar. Željko Leskovac. Končarević. Miroslav Lovren. Bedran Malenica. Boris Malinarić. Koji smo sanjali, imamo Hrvatsku, a naša djeca žive u slobodi i miru. Te temeljne vrijednosti posebno dobivaju na važnosti dok na području Europe bukti rat i traju i čitave Europe. Da pokažemo snagu zajedništva. Već su na svojoj zemlji bili počinjeni raznim stranim vladarima i tuđinskim režimima. Sve dok u vremenu tektonskih promjena na europskom kontinentu, uz viziju predsjednika Tuđmana i hrabrost hrvatskih branitelja te jedinstvo cijelog hrvatskog naroda, nismo ostvarili pravo na slobodu i pravo na svoju državu. Taj ne dokazuje ništa. Onaj tko ne dokazuje ništa, taj šuti. Onaj koji šuti, taj se brani šutnjom. A taj koji se brani šutnjom, taj u pravilu na kraju nastrada. Naravno, to neće naučiti šutnjom. I nemamo se od čega braniti. Taj plan za Hrvatsku nije bio povoljan. Međutim, hrvatsko vodstvo, da je u tom času, krajem srpnja 95. godine, bilo spremno prihvatiti. I za to sigurno, ne bi dobili spomenik u zahvalu, nego bi bili kritizirani godinama nakon toga. Imamo svoj posao, svoje obaveze i svoje male strahove koje veliki ne vide. Svoju vojsku u koju moramo ulagati ravnomjerno najvećeg vojnog saveza zapadnih demokracija. Ali podsjetit ću, zadatak naše vojske, ove koja je nastala od ovih boljih anđela naših duša prije više od 20 godina ovdje, je obrana hrvatske cjelovitosti i neovisnosti. Onih tri u stvari bez kojih države nema. Prva je svima najpoznatija i jasna, to je teritorij, svaki centimetar tog teritorija. Drugi je stanovništvo, građani ove zemlje, hrvatski narod, jer ovo je nacionalna država hrvatskog naroda. I demokratski izabrana vlast voljom većine na određeni mandat. Mi sam 5 minuta.